Poštovani gledatelji, u video uratku pod naslovom Najraniji spomenik hrvatskoga imena u Dalmaciji pokazali smo da je najstariji dosad poznati zapis hrvatskoga narodnog imena na prostoru Dalmacije natpis na kapitelu iz crkve Svete Marte u Bijaćima kraj Trogira, koji se datira u kasno 8. ili u početak 9. stoljeća. Natpis uklesan u kamenu nažalost nije u cijelosti sačuvan, ali se analizom zaključilo da se sačuvani završetak riječi atorum može nadopuniti samo s kro, dakle croatorum. Tom je natpisu vremenski donekle blizak i Branimirov natpis iz Šopota kod Benkovca, datiran u posljednja desetljeća 9. stoljeća, na kojem također nalazimo zapis hrvatskoga etničkog imena, i to u sklopu Branimirove vladarske titule Dux Croatorum, odnosno knez Hrvata. Prvi spomen imena Hrvata u pisanim dokumentima javlja se u Trpimirovoj darovnici, tradicionalno datiranoj u 852. godinu, a koja vrlo vjerojatno nastaje početkom 840-ih. Međutim, budući da je izvorni dokument izgubljen, a očuvan je samo u prijepisu iz 1568. godine, u znanstvenoj se literaturi već dugo raspravlja o autentičnosti same darovnice. Zbog toga razmatranje toga dokumenta u kontekstu najstarijih spomena hrvatskoga etnonima treba uzeti s određenom mjerom opreza. Sve prethodno navedeno odnosi se na najstarije potvrde hrvatskoga etničkoga imena u domaćim vrelima. No što je sa stranim izvorima? Kada se o njima prvi put pojavljuje ime Hrvat? Upravo na ta pitanja pokušat ćemo odgovoriti u ovome video uratku. Prije no što krenemo, napominjemo da se informacije o tome kako možete pomoći radu ovoga kanala nalaze u opisu videa. Većina povijesnih vrela obuhvaćenih ovom analizom datira se u razdoblje ranoga srednjega vijeka, dok se preostala mogu datirati najkasnije u sam početak 12. stoljeća. Valja također naglasiti da smo u razmatranje uključili isključivo one zapise za koje s velikom dozom sigurnosti možemo zaključiti da se doista odnose na pleme ili narod Hrvata. Naime, postoji određeni etnonimi još iz razdoblja kasne antike koji se ponekad dovode u vezu s etnonimom Hrvat, no njihova je interpretacija vrlo nesigurna. Najpoznatiji među njima jesu dva epigrafska natpisa iz 3. stoljeća pronađena na ušću rijeke Don nedaleko od obala Azovskog mora u blizini današnjega Rostova na Donu u Rusiji. Na tim se natpisima, poznatima pod nazivom Tanajske ploče, pojavljuju osobna imena Horvatos. Budući da je riječ o osobnim imenima, a ne o etnonimu, dio znanstvenika smatra da bi se u ovom slučaju moglo raditi o antroponimima izvedenima iz hrvatskoga imena, poput kasnijih srednjovjekovnih imena Hrvatin i Hrvoje. Iako tako tumačenje nije neuvjerljivo, zasad se ne može nedvojbeno dokazati, te stoga ostaje u domeni pretpostavki. Daleko su manje izvjesni i znatno teže dokazivi potencijalni spomeni hrvatskoga imena kod Herodota u obliku etnonima Hrobizoi, kao i etnonima Harus ili Hrvs kod Zakarije Retora. Slična je situacija i s antičkim plemenima Kureta ili Koribanata, koji su u antičko doba obitavali na području sjevernog Jadrana, a koji je splitski kroničar Toma Arhidžakon etimološki dovodi u vezu s Hrvatima. Takve su poveznice zanimljive s povijesno-filološkog gledišta, ali ih nije moguće prihvatiti bez čvrstih i provjerljivih dokaza. Nećemo se upuštati u spekulacije niti izvlačiti zaključke na temelju površnih ili prividnih etimoloških sličnosti, kako to često čine razni pseudoznanstvenici, poglavito oni iz našega neposrednoga susjedstva. Povezivanje povijesnih etnonima samo zato jer slično zvuče je metodološki krajnje neispravan pristup koji ne zadovoljava osnovne kriterije znanstvenoga istraživanja. Upravo ćemo se iz toga razloga u nastavku ovoga video zapisa zadržati isključivo na onim zapisima za koje je na temelju geografskog položaja i vremenskog okvira u kojem se javljaju razvidno da se doista radi o etnonimu, odnosno o imenu Hrvat. Već sada možemo istaknuti da se hrvatsko narodno ime u stranim izvorima pojavljuje nešto kasnije nego u domaćim vrelima. Po svemu sudeći, najstariji pouzdani strani zapisi hrvatskog narodnog imena mogu se datirati u 10. stoljeće. U razmatranje ćemo uključiti kako izvore koji se odnose na takozvane bijele Hrvate, tako i one koji se odnose na današnje, uvjetno rečeno, jadransko-dinarske Hrvate.
U oba slučaja riječ je o istom hrvatskom narodnom imenu, pri čemu je osobito zanimljivo to što povijesna vrela u pravilu ne razdvajaju te dvije slavenske skupine dodavanjem posebnih oznaka ili prefiksa poput bijeli, niti ih terminološki razlikuju na neki drugi način. U nastavku ćemo se ipak pridržavati ustaljene prakse, zakarpatske i one Hrvate koji se spominju u ranosrednjovjekovnoj Češkoj oslovljavat ćemo bijelim Hrvatima, a Hrvate koji su osnovali prvu hrvatsku državu u Dalmaciji jadransko-dinarskim Hrvatima. Također, ovdje se nećemo baviti povjesnicom ni geografskim smještajem bijelih Hrvata. Tu temu ćemo posebno obraditi u nekom od budućih video uradaka. Kako smo već ranije istaknuli, isključivo ćemo se usredotočiti na pojavu narodnog imena Hrvat u stranim izvorima, bez obzira na to o kojoj je točno skupini Hrvata riječ. Potencijalno najstariji spomen Hrvata u stranim povijesnim vrelima nahodi se u prijevodu Orosijeve povijesti svijeta nastalom između 888. i 893. godine, za koji se vjeruje da ga je dao izraditi čuveni anglosaksonski kralj Alfred Veliki. U jednom se pasusu toga dijela spominje pleme pod imenom Horiti, koji autor smješta negdje na prostor današnje Poljske ili Češke, otprilike ondje gdje bismo očekivali položaj bijelih Hrvata. Zbog te prostorne podudarnosti, dio istraživača smatra da se pod imenom Horiti kriju upravo Hrvati. Za razliku od nekih prethodno spomenutih vrlo nesigurnih spomena Hrvata u kasnoantičkim vrelima, ovaj se navod ne može olako odbaciti s obzirom na to da potječe iz ranosrednjovjekovnog konteksta i jasno se smješta u slavenski prostor Srednje Europe. Ipak, unatoč određenoj težini koju taj izvor ima, a u skladu s metodološkim načelima kojih se nastojimo pridržavati na ovom kanalu, taj navod ne možemo prihvatiti kao najstariji pouzdani spomen Hrvata u stranim izvorima. U nekim drugim nešto mlađim vrelima Hrvat je daleko lakše prepoznati jer je strani zapis etnonima Hrvat znatno bliži izvornomu obliku. To ostavlja manje prostora za dvojbe te interpretativne nesigurnosti. Navedimo neke od njih. Jedan od dva izvora koji izrijekom spominju obje skupine Hrvata jest spis poznat pod nazivom De administrando imperio, o upravljanju carstvom, koji se pripisuje bizanskom caru Konstantinu VII Porfirogenetu. Taj se spis, nastao između 948. i 952. godine, često smatra najranijim spomenom Hrvata u stranim izvorima. Riječ je o zasigurno najopširnijem, a vjerojatno i najvažnijem vrelu za povijest hrvatskog ranog srednjeg vijeka. O Hrvatima koji se navode pod starogrčkim oblikom Hrobatos u spisu se raspravlja u nekoliko poglavlja, a u jednom od njih, 30. poglavlju, donosi se i narodna predaja o doseobi Hrvata iz pradomovine takozvane Bijele Hrvatske, pod vodstvom Petero braće i dviju sestara. O njegovu sadržaju ovdje nećemo duljiti kako bismo očuvali sažetost ovoga video uratka, tim više što je on uglavnom dobro poznat svim zaljubljenicima u ranosrednjovjekovnu povijest Hrvata, a vjerujemo i većini naših gledatelja. Ipak, pitanje je predstavlja li De administrando imperio doista najstariju pouzdanu potvrdu hrvatskog narodnog imena u stranim vrelima. Naime, postoji još nekoliko ozbiljnih kandidata koji se mogu smjestiti u približno isti vremenski okvir. Hrvate spominje i Porfirogenetov suvremenik, anonimni kroničar poznat pod pseudonimom Teofanes Continuatus, odnosno Teofanov nastavljač. U kronici dovršenoj prije 963. godine, ovaj autor pripovijeda o bitci između Hrvata i Bugara koja se je odigrala 27. svibnja 926. godine. Kako kronika bilježi, Simeon, vladar Bugara, poveo je vojsku protiv Hrvata, Krobatos, koji su mu potom nanijeli težak poraz, uništivši gotovo cijelu vojsku. Istu bitku i bugarsku invaziju na Hrvate spominje i drugi suvremenik, takozvani Simeon Magister, nastavljač kronike Jurija Hamartola. Dakle, zapisi hrvatskog narodnog imena pojavljuju se u brojnim bizanskim kronikama, a kasnije ćemo navesti još neke. Što se tiče same bitke između Hrvata i Bugara, o njoj svjedoči i nekolicina drugih izvora. Podrobnije informacije o toj temi obrađene su u posebnom video uratku na koji vas ovim putem upućujemo.
Nekolicina relativno slabije poznatih bliskoistočnih vrela 10. stoljeća također spominje pleme pod imenom Hrvati. Među njima se osobito ističe arapski povjesničar i geograf Al-Masudi, koji ga se ponekad naziva arapskim Herodotom. Naime, u 34. poglavlju svojega kapitalnog dijela znakovita naslova Livade od zlata i rudnici dragoga kamenja, u kojem govori o Slavenima, odnosno Sakalibima, Al-Masudi navodi Hrvate kao jedno od slavenskih plemena. O tim Hrvatima ne iznosi nikakve pojedinosti, nego ih tek nabraja skupa s ostalim slavenskim plemenima koja su mu bila poznata. Smatra se da je djelo okončano oko 947. godine, što bi ga prema kriteriju starine otprilike izjednačilo s Porfirogenetovim spisom. Do danas je očuvan veliki broj rukopisa, a u različitim se prijepisima etnonim Hrvat pojavljuje u više varijanti, poput Harvatin, Hirvas, Haraviš i sl. Prema dostupnim podacima, najstariji očuvani rukopis Masudijeva djela potječe iz 10. stoljeća, a danas se čuva u glavnom gradu Mauritanije, Nuakšotu. Smatra se da su Livade od zlata zapravo skraćeno izdanje znatno opširnijega Masudijeva djela, koje je nažalost odavno izgubljeno. To je velika šteta, jer bi se iz toga izgubljenoga djela moglo kako o Slavenima, tako i o Hrvatima vrlo vjerojatno doznati mnogo više nego iz ovoga relativno šturoga poglavlja. Valja napomenuti da po svemu sudeći Masudi pod Hrvatima podrazumijeva bijele Hrvate, jer ih navodi skupa s Česima, Moravljanima, Srbima i drugim slavenskim plemenima toga dijela Europe. Dodajmo da je podatke iz Masudijeva djela preuzeo židovski putnik podrijetlom iz Španjolske Ibrahim ibn Jakub. On je u 10. stoljeću posjetio slavenske zemlje Srednje Europe, te je pozivajući se na Al-Masudija na arapskom jeziku zabilježio pleme pod imenom Hajravas ili Hirvas. Hrvatsko se ime u obliku toponima koji označava grad ili zemlju spominje i kod nekih drugih arapskih i perzijskih autora, no budući da u tim slučajevima nije riječ o etnonimu, ovdje ih nećemo posebno razmatrati. Još jedno vrlo zanimljivo djelo bliskoistočne provenijencije, poznato pod nazivom Sefer Josipon, pridodaje Hrvate, odnosno Kravoti, popisu naroda iz knjige Postanka. Riječ je o redakciji hebrejske kronike datirane u 10. stoljeće. Djelo anonimnog židovskog autora nastalo je u grčkoj zajednici Južne Italije za vrijeme bizantske vladavine. U kronici se Hrvati navode kao jedan od slavenskih naroda koji nastanjuje prostor između obala Bugarske i Venecije na jugu, pa sve do takozvanoga Velikoga mora na sjeveru, pod kojim se podrazumijeva Baltičko more. Budući da se životni prostor koji kronika pridaje Slavenima proteže od Mediterana do Baltika, nije posve jasno odnosi li se taj navod na bijele ili jadransko-dinarske Hrvate. Ipak, s obzirom na to da je kronika nastala na bizanskom tlu Južne Europe, čini se vjerojatnijim da se podrazumijevaju ovi potonji. Sefer Josipon smatra se jednim od najutjecajnijih dijela židovske ljetopisne tradicije te kapitalnim dijelom židovske nacionalne historiografije. U vrelima 10. stoljeća na tlu Češke spominju se dva plemena koje su nosila hrvatsko ime. Najvažnija je u tom pogledu povelja njemačkoga kralja Otona I iz 973. godine, kojom su određene granice novo osnovane praške biskupije. Tekst te povelje prepisao je najstariji češki ljetopisac Kozmos u svojoj kronici nastaloj između 1119. i 1125. godine. U povelji se navode dva slavenska plemena koja su se zatekla unutar granica biskupije, među kojima se izrijekom spominju Hrvati i drugi Hrvati, odnosno kako stoji u latinskom izvorniku, Croati et altera Croati. Taj je podatak osobito zanimljiv jer upućuje na postojanje dviju zasebnih skupina ili teritorijalno razdvojenih zajednica koje su nosile isto etničko ime. To međutim nije jedino češko vrelo koje bilježi Hrvate na području ranosrednjovjekovne Češke. Hrvati se spominju i u prvoj slavenskoj legendi o životu svetoga Vjenceslava. Premda je legenda očuvana u rukopisima iz 13. i 14. stoljeća, većina istraživača smatra da je njena jezgra znatno starija.
Naime, vjeruje se da legenda seže u razdoblje neposredno nakon Venceslavove smrti, dakle u 10. stoljeće. Ukratko, u legendi se pripovijeda kako je Drahomira, majka svetoga Venceslava, nakon njegove smrti pobjegla od svojega drugoga sina Boleslava upravo Hrvatima. Znanstvenici drže da se u tom slučaju nikako ne može raditi o jadransko-dinarskim Hrvatima, nego o onim Hrvatima koje i druga vrela smještaju na područje ranosrednjovjekovne Češke. Ime Hrvat se navodi i u drugoj staročeškoj legendi, onoj o svetom Ivanu Hrvatskom, no o tom ćemo nekom drugom prilikom. Kao zanimljivost dodajemo da se pleme ili narod Hrvata spominje i u jednoj od najstarijih poljskih kronika, poznatoj pod nazivom Kronika Polonorum, koju je između 1190. i 1208. godine napisao poljski prelat i kasniji krakovski biskup Vincenti Kadlubek. U tom se ljetopisu navodi da je poljski kralj Boleslav I pokorio Hune ili Mađare, Hrvate i Marde, što upućuje na to da se pod Hrvatima podrazumijevaju oni zakarpatski. Jedno od najvažnijih vrela za ranosrednjovjekovnu povijest Hrvata jest djelo mletačkoga ljetopisca Ivana Đakona, poznato kao Venecka kronika, dovršeno na prijelazu iz 10. u 11. stoljeće. U tom se djelu Hrvati na više mjesta izrijekom spominju. Kronika k tomu donosi i konkretne podatke o hrvatskim vladarima Mislavu, Domagoju, Zdeslavu, Trpimiru i Branimiru, koji se također izrijekom spominju. Na jednom mjestu Đakon prepričava kako je sin mletačkoga Dužda na povratku s diplomatskoga poslanstva u Carigrad namjeravao prijeći zemlje, odnosno granice Hrvata, Croatorum Fines, no pritom ga je zarobio slavenski knez Mihajlo. Riječ je dakako o knezu Humske zemlje, a takozvani Neretvani su u Veneckoj kronici jedino slavensko pleme koje se pored Hrvata spominje i jasno smješta na istočno-jadransku obalu. Nadalje, Venecka kronika donosi i dragocjeno svjedočanstvo prema kojemu je u 10. stoljeću srednjodalmatinskim otokom Visom upravljao sudac Hrvata, Judex Croatorum. To je bilo prije nego što je otok 996. ili 997. godine tijekom svoje dalmatinske ekspedicije zauzeo mletački dužd Pietro II. Orseolo. Drži se da je kronika očuvana ili u izvorniku ili u prijepisu nastalom pod neposrednim nadzorom samoga autora koji se pri njenu sastavljanju služio starijim vrelima. Zbog toga se ovo djelo smatra jednim od najranijih i najpouzdanijih spomena Hrvata na istočnim obalama Jadrana u zapadnim vrelima. Nedugo potom Hrvati se spominju u jednom starom bugarskom rukopisu koji sadrži legendu o podrijetlu naroda. Legenda se datira u vrijeme vladavine cara Samuila, odnosno oko godine 1014. Izvorni je rukopis bio pisan bugarskom redakcijom crkveno-slavenskog jezika, no danas je sačuvan samo znatno mlađi prijepis na srpskoj redakciji, koji se čuva u knjižnici eparhije Slavonske u Pakracu. U legendi se navodi 5 pravoslavnih jezika, odnosno naroda: Bugari, Grci, Sirijci, Gruzijci i Rusi, kao i 3 pravovjerne abecede: bugarska, pod kojom se podrazumijeva ćirilica, gruzijska i grčka. Nadalje se navodi 12 jezika, odnosno naroda poluvjeraca: Alamani, Franci, Mađari, Indijci, Jakobiti, Armenci, Saksonci, Albanci, Hrvati, Hizi i Njemci. Uočljivo je da se svi narodi koji su bili pod utjecajem zapadne crkve svrstavaju među takozvane poluvjerne narode. Također je upadljivo da se Srbi uopće ne pojavljuju na popisu pravoslavnih, odnosno pravovjernih naroda, što je osobito indikativno s obzirom na to da se nedvojbeno radi o istočno-kršćanskom vrelu. Imavši to u vidu, izgledno je da se legenda odnosi na povijesni kontekst u kojem su Bugari pokorili Srbiju i gotovo je u potpunosti opustošili, kako se svjedoči u spisu De Administrando Imperio. Pored već spomenutoga spisa koji se pripisuje caru Konstantinu VII. U Porfirogenetu i nekolicine kronika njegovih suvremenika, Hrvati se spominju u još nekoliko ponešto mlađih bizantskih vrela.
Bizantski ljetopisac Ivan Skilica u svom dijelu Pregled povijesti, datiranom u drugu polovicu 11. stoljeća, na nekoliko mjesta navodi etnos Hrvata pod starogrčkim nazivom Krobatoji. U rukopisu poznatom kao Madridski Skilica, Hrvati, odnosno Krobatoji, navode se kao Bugarima susjedni narod. Na foliji 96 rukopisa nalazi se crtež koji prikazuje delegaciju Hrvata, Krobatoji i Srba, Serboji pred bizanskim carem Bazilijem I. Hrvati su našli svoje mjesto i u rukopisima Skiličinoga nastavljača koji na jednom mjestu spominje Hrvate u kontekstu srednjovjekovne Duklje. Hrvate navodi i Skiličin suvremenik, bizantski povjesničar Nikefor Brijenije. Na jednom mjestu u svojem povijesnom dijelu koje pokriva povijest Bizanta otprilike od 1057. do 1079. godine pripovijeda o tome kako su se Hrvati, odnosno Hrobatoji i Dukljani iznova pobunili protiv Bizanta te uznemiravali čitav Ilirik. Skiličino djelo kompilirao je njegov mlađi suvremenik Juraj Kedren, čija kronika počinje stvorenjem svijeta, a okončava se godinom 1057. Pripovjedajući o događajima iz 840. godine, na jednom mjestu cjelokupno pučanstvo Panonije i Dalmacije naziva Skitima, a potom ga račlanjuje, izrijekom navodeći različita slavenska plemena i to redom Hrvate, Srbe, Zahumljane, Travunjane, Konavljane, Dukljane i Neretvane. Hrvate navodi i Ivan Zonara, bizantski ljetopisac s početka 12. stoljeća, čije djelo latinskog naziva Epitome Historiarum pokriva povijest Bizanta od najstarijih vremena do smrti cara Aleksija I Komnena 1118. godine. Za godinu 1019. piše da se nakon pokorenja Bugarske bizanskom caru pokorio i narod Hrvata te Srijem. Na jednom drugom mjestu Zonara kao da ne razlikuje Hrvate i Srbe, pa bilježi narod Hrvata koje neki zovu Srbima. Međutim, taj pasus je moguće interpretirati na različite načine, čega se ovdje nećemo doticati. Hrvate spominje i nekolicina nešto mlađih bizanskih vrela, datiranih u drugu polovicu 12. i u 13. stoljeće. Spominje ih i čuveni povjesničar Leonik Halkokondil, o čemu imamo opsežan video na našem kanalu, no svi oni izlaze iz vremenskog okvira obuhvaćenog ovim video uratkom. Pregled najstarijih spomena Hrvata u stranim izvorima možemo zaključiti najstarijom istočno-slavenskom kronikom. Kronika poznata pod nazivom Povijest minulih ljeta sastavljena je na području Kijeva oko 1110. godine, a starija ju je historiografska literatura obično pripisivala ljetopiscu Nestoru. Izvorni je rukopis izgubljen, no njegov je sadržaj očuvan u više kasnih prijepisa, među kojima je najstariji takozvani Laurencijanski kodeks, datiran u 1377. godinu. U toj se kronici Hrvati spominju ukupno 7 puta, pri čemu je osobito zanimljivo to što se jedan od tih navoda odnosi na jadransko-dinarske Hrvate, dok se preostalih 6 odnosi na zakarpatske ili bijele Hrvate. Uz Porfirogenetov spis De administrando imperio, riječ je o jedinom očuvanom srednjovjekovnom izvoru koji izrijekom obuhvaća obje skupine Hrvata. Jadransko-dinarski se Hrvati spominju u kontekstu već ranije spomenutoga Hrvatsko-Bugarskoga rata, odnosno napada bugarskoga cara Simeona na Hrvate koji su mu potom zadali težak poraz od kojega se nikada nije oporavio. Kontekst u kojem se spominju bijeli Hrvati obradit ćemo u posebnom videozapisu posvećenom isključivo bijeloj Hrvatskoj. Za kraj valja naglasiti da ovo nije konačna ni potpuna lista. Uvrstili smo samo ona vrela na koja smo naišli tijekom pretraživanja literature i sasvim je moguće da nam je nešto važno promaklo. Također, s obzirom na to da stalno dolazimo do novih saznanja, nije isključeno da će još poneka važna vrela, koja je novija hrvatska historiografija iz nekog razloga zanemarila, ponovno doći u fokus. Kao što se vidi iz priloženoga, hrvatsko se narodno ime spominje i navodi u brojnim stranim vrelima različite provenijencije. Od mletačke preko bizantske i staroruske, pa sve do arapske i židovske literature. Ako vam se svidio ovaj video, ne zaboravite ga lajkati, podijeliti i pretplatiti se na kanal ako već niste, jer time uvelike podržavate naš rad.
Hvala na pažnji, a do sljedećega videa lijep pozdrav!